Čeka nas jedan agresivan, gladan bodova protivnik koji je za uvijek, koji je uvijek za nas predstavljao jednu utakmicu puno agresivnosti, dvoboja, odbijenih lopti, neizvjesnosti u rezultatu. Mi jesmo dva puta pobjedili u ovom prvenstvu Osijeka, sve to bilo na knap. Tako da ne prihvatimo li taj način igre, uz to još razmišljamo o svojoj igri, kako doći do njihovog gola, kako ugroziti njihovo i raditi pritisak na njihovu zadnju liniju, možemo imati problema. Stanje u ekipi je, Radošević nije dva dana trenirao, koljeno je natečeno, pa ćemo vidjeti. Samardžić normalno trenira, Vargić trenira normalno, i uz Šarbinja koji ima tri kartone, to je već onda skoro kadar za utakmicu u Osijeku. Jugović dobro radi i ja sam tu optimista da se priključi već u drugom tjednu reprezentativne pauze. Za Mojzesa sam vam rekao, još dva mjeseca ne smije trčat, što je za mene skoro ljudska tragedija, ali to tako je nažalost u sportu, Maleš još daleko. Evo, to je to. A mogu reći da ja osobno imam ne baš ugodna iskustva iz Osijeka, tako da sigurno će to biti jedna teška utakmica. Oni su protivnik koji će sigurno sa dosta agresije krenuti u utakmicu, međutim na nama je da probamo prezentirati svoju igru, spustimo loptu na zemlju, nametnemo se i mislim da bi tako jedan veliki dio posla uspjeli obaviti. Sigurno tako da moramo kao i ove zadnje utakmice ući maksimalno odgovorno i 100%, jer također bez toga mislim da će nam biti dosta teško. I nadam se da je to utakmica nakon koje ćemo ući, znači dočekati travanj u jednom pozitivnoj atmosferi, što bi za nas bilo dosta bitno.